Od petka 11. do subote 19. rujna Rijeka će ipak ugostiti Vrisak. 13. put u nizu i bez obzira na okolnosti dolazi Riječki sajam knjiga i festival autora koji će okupiti najvažnije autore regije. Nikad teža organizacija, nikad neizvjesnija realizacija, kaže direktor festivala Drago Glamuzina. Sami znate da je ove godine sve bilo vrlo čupavo i neizvjesno i doista ono nikad u životu, a ne znam, radio sam i druge festivale i 20-ak do sad najmanje, ali nešto ovako neizvjesno i komplicirano nisam se nikad susreo. Vrijeme održavanja pomicalo se dva puta, program se preslagivao tri puta, sve zbog novonastale epidemije koronavirusa. No cijelo vrijeme organizatore vodila misao da je važno da se festival održi i da se kultura događa. A kultura će se događati. U Rijeku tako dolaze autori Saša Ilić, Tanja Stupar-Trifunović, Lidija Dimkovska, Almin Kaplan, zatim Ivo Hercegolja, Savičević, Ivančević i Marko Tomaš, ali i riječki autori poput Vlade Simčića-Vave. Festival autora bit će posvećen pokojnom Bekimu Sejranoviću. Bekim Sejranović je bio naš prijatelj, a je redoviti sudionik ovog festivala. I baš mu se sviđala ova naša majica i stalno ih je nosio, pa čak i kod Stankovića kad je gostovao, bio je u majici Vrisak. I zapravo ćemo mi ovaj festival posvetiti Bekimu. Bekimu će biti posvećene dvije večeri. U jednoj će se ekskluzivno i premjerno emitirati njegov posljednji video uradak u kojem Bekim čita svoju posljednju objavljenu priču. A druženje njegovih prijatelja, Sevdah s Bekimom, održat će se u subotu 12. rujna na Morskom prascu. Sevdah za Bekima. Tu biti neće biti neka vrsta komemoracije Bekimove, nego upravo jedan ležerni, zabavni pristup posjećanja na Bekima. Doće dosta prijatelja. Održat će se i koncert Šadrvana, to je inače poznati bend koji je iz Rijeke, koji svira, znači, Sevdah, i na kraju će završiti gastro performansom posvećenom. I cijeli taj program će biti posvećen Bekima. Evo, čuo sam da će se moći knjige gore nabaviti. Projekt Kantrida Europski kvart kulture na Morskom prascu imat će još dvije zanimljive večeri u petak 11. rujna pred premijeru s Abstraktnom monarhijom, Mija Zabaleka, predavanje Platona LSD-u i koncertom, te promociju biografije Zlatka Gala Arsen, čovjek kao on, s glazbenim performansom Nenada Krnice. Iako Vrisak nije dio EPK programa, EPK je pomogao VBZ-ovu produkciju, pa će se tako zbog epidemioloških mjera većina programa održati u lučkom skladištu Export Delta ili na lokacijama na otvorenom. Mislim da je ove godine svima bilo najlakše odustati. Hvala vam što niste odustali. Mislim da je ovaj trostruka promjena sadržaja festivala, što uključuje i promjenu lokacija, sigurno je koštala više nego što smo zapravo mi svi skupa investirali u ovaj festival, ali nadam se da će druge godine biti bolje i da ćemo se i ove godine dobro zabaviti. Dođite vrištati. Cijeli program Vriska moguće je pronaći na službenoj web stranici. Zbog korona pandemije, osim uživo, programi će se moći pratiti i putem live streama. Svečano otvorenje i dodjela VBZ-ove nagrade za najbolji neobjavljeni roman bit će 13. rujna u Perivoju Guvernerove palače.